Na razini cijele Europske unije glavne teme su migracije, terorizam, ekonomska situacija, javne financije i nezaposlenost. Kampanje u Hrvatskoj uglavnom su pak orijentirane na domaće probleme. HDZ-ovci u kampanju od Slavonije pa sve do Dubrovnika. Za europsku veteranku dvojbe nema. Glavna tema je sigurnost. Želimo da Hrvatska što prije uđe u šengenski prostor, naravno i u eurozonu kad se ispune kriteriji, ali prije svega nam je važna sigurnost naših građana, obrana naših granica, solidarnost, ekonomski rast, nova radna mjesta. SDP-ovi će se kandidati kažu fokusirati na ravnopravnost Hrvatske u Uniji. Ušli smo, izborili smo se za ulazak u Europsku uniju, sada je vrijeme da Europska unija sa svojim standardima uđe u Hrvatsku. I kada to kažem, mislim i na standarde mirovina, na standarde minimalne plaće, na standarde primarne zdravstvene zaštite, na standarde ljudskih prava, zaštite okoliša. U Amsterdamskoj koaliciji svi će se baviti temama koje najbolje poznaju. Zoran Bahtijarević posvetit će se sportu za mlade, problemima osoba s posebnim potrebama, strukovnom obrazovanju i naravno zdravstvu. Ako možemo imati deterđente i automobile, što smo nedavno postigli iste kvalitete za sve građane Europe, to treba stremiti ka zdravstvenoj njezi za svu djecu, pa u krajnjem slučaju i sve građane Europe, koja bi bila jednako dostupna na svim dijelovima Europe. MOST želi da se i u europskim institucijama čuje glas malog čovjeka. Naše su teme obični čovjek, naš seljak, težak, poljoprivrednik, ribar, naš brodograditelj koji je zaboravljen od kad smo ušli u Europsku uniju, a vidimo da je i demografske mjere, da su 2/3 Hrvatske zaboravljene. Na probleme u brodogradnju usredotočit će se i lista Radničke fronte i Srpa. Protiv su neoliberalne Europe. Mi u ovim uvjetima se ne možemo razviti, krupni kapital se drži bogatih zemalja centra, mi ovdje služimo kao jeftina radna snaga za europske bogate države i kao mjesto za plasiranje njihovih proizvoda. Pokret za modernu Hrvatsku radit će na tome da Hrvatska bolje ekonomski iskoristi svoj strateški položaj, ali ujedno i upozorava. Mi smo već sad ostali bez izvora pitke vode koji su pretežito u stranom vlasništvu. Od 2020. godine stranci mogu biti vlasnici poljoprivrednog zemljišta i mi želimo zaštititi hrvatske interese i interese hrvatskih poljoprivrednika. Zelena lista želi pomoći građanima u borbi protiv interesa pojedinaca. Fokusirani su na budućnost i ono što ostavljamo generacijama iza nas. Slogan Zelene liste je recikliramo otpad, a ne prošlost, te želimo staviti naglasak na sve teme održivog razvoja, zaštite okoliša, energetske obnove zgrada, ali i obnovljivih izvora energije, zdrave prehrane, brige o kućnim ljubimcima, te normalno gospodarenje otpadom sukladno svim normama Europske unije. Građanima poručuju, iziđite na izbore. Sve informacije o kampanji pratite i na portalu Dnevnik.hr.